Nema nikakvog cijepanja Bosne i Hercegovine, ni novih entiteta, niti podjele unutar BiH. Izjavio je to član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, gostujući na redovnoj sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 o temi šta su ključni politički izazovi u BiH. Istakao je da BiH ne može naprijed bez kompromisa i dijaloga. Moramo tražiti put da svi napravimo jedan korak prema nekom srednjem rješenju, kazao je Izetbegović. Dakle, da svi shvatimo da moramo više učiniti za narod, za naciju ovoj zemlji. Svaki dan je sve više nezaposlenih, svaki dan je sve više ljudi očajnih, svaki dan je sve više ljudi na kontejnerima. Dakle, da svi zajedno smo odgovorni da više, da se ne svađamo, nego da nađemo rješenja koja će pomoći naciji.